Na sjednici Gradskog vijeća Sarajevo usvojen je tekst za spomen obilježje na Kazanima koji je predložila gradonačelnica Benjamina Karić. Odluka je izglasana sa 20 glasova za, jednim protiv i 4 suzdržana. Prema prijedlogu gradonačelnice Karić na spomen obilježju će biti ispisan tekst Spomen obilježje Kazani 1992-1993. Tekst koji glasi: zauvijek ćemo se s tugom i poštovanjem sjećati naših ubijenih sugrađana, kojeg potom prati spisak imena 17 žrtava koje su identificirane nakon ekshumacije iz jame. Spomenik bi trebao biti izgrađen do kraja godine. Nadam se da je ovo samo prvi korak koji ćemo napraviti kako bi se sjećali svih žrtava na Kazanima. Ono što je važno reći je da mi danas krećemo u postavljanje samog spomenika, ali da ćemo raditi sve na tome da i sam teren učinimo pristupačnijim.